je li prikladno ime novog Sveučilišta Franjo Tuđman s obzirom da je Međunarodni kazneni sud utvrdio da je Franjo Tuđman sudjelovao u udruženom zločinačkom poduhvatu? Ne mogu vjerovati da se o ovome govori bez povišene intonacije, a upravo smo čuli najskandalozniju izjavu u povijesti Hrvatskog sabora, najskandalozniju i vi ste tek sada nakon pet puta što kolegica govori njoj onako skoro preko volje dali opomenu. Kolega Zekanović, ajde molim vas sjednite. Imam vrijeme moje, imam još 7 sekundi. Izvolite, nemojte vi govoriti što sam ja osjećao i kako sam ja govorio i kojim tonom. Nemojte, molim vas, mi vi presuđivate. Ja govorim kolegama zastupnicima, molim vas, ja mogu reći svoju povredu Poslovnika, ali ne mogu reći. Imate još 10 sekundi, izvolite. Dakle, skandalozno je da svi vi ovdje, a i vi predsjednice Sabora, na ovaj način gledate i tolerirate najskandalozniju izjavu u povijesti Hrvatskog sabora.